Dobar dan svima, još jedanput hvala vam što ste došli u ovolikom broju na posebno, možemo to tako reći, preskonferenciju Udruge za autizam Zagreb povodom svjetskog ili međunarodnog dana svjesnosti o autizmu. Čuli smo uvodne riječi od profesorice Jasmine Stošić sa Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Pored mene je Lidija Blažević, gospođa i majka čak dvoje djece s poremećajem iz spektra autizma. Ja sam, da ponovimo, Igor Užić, predsjednik Udruge za autizam Zagreb. Ono što je tema naša ove godine, za razliku od inače, to jest nije za razliku od inače, nego smo u posljednjih nekoliko godina pokušavamo obilježiti Svjetski dan svjesnosti o autizmu aspektirajući jedan problem koji izaberemo ovisno o kontekstu i potrebi. Ako mogu podsjetiti samo da smo 2021. javnim događanjem u parku Zrinjevac, na trgu Zrinjevac u Zagrebu, tada smo obilježavali Svjetski dan svjesnosti o autizmu, želeći skrenuti pozornost na nedostatak protokola za hitni prijem osoba s PSA ili s poremećajem iz spektra autizma u zdravstveni sustav Republike Hrvatske, dok smo 2022. na Jarunu aspektirali problem nedovoljne, to jest nejednolike dostupnosti socijalnih usluga koje se tiču zapravo svih osoba s invaliditetom, a naravno nas najviše zanimaju socijalne usluge vezane uz poremećaj iz spektra autizma. Obje te akcije radili smo u suradnji sa SUZAH-om, dakle sa Savezom udruga za autizam Hrvatske. Ove godine se bavimo nekim materijalnim pitanjima, ali prije nego što, jer je to usko uazovsko pitanje, s obzirom da je UAZ i dalje jedini izvan institucijski pružatelj socijalne usluge, ove najkompliciranije, a to je organizirani životne zajednice, to jest organizirani život uz podršku za odrasle osobe s PSA. Pa prije nego što krenemo na tu temu, ono što UAZ također zanima je cjeloživotni problem poremećaja iz spektra autizma, pa zato prije nego što govorimo o situaciji s odraslima, možda bi trebalo nešto reći i o situaciji sa nešto mlađim korisnicima, također korisnicima je usluga koje pruža Udruga za autizam Zagreb, i u tom smislu je s nama gospođa Lidija Blažević, kao što sam već rekao na početku, majka čak dvoje djece s poremećajem iz spektra autizma. Ovo je ujedno i suradnja, možda neki predstavnici medija poznaju već gospođu Blažević iz nekih aktivnosti srodnih udruga, kao što je Sjena, jel tako? Pa u tom smislu, a njena djeca su i korisnici naših usluga, tako da mislim da je dobro da što nas je više, to smo, nadajmo se, jači i vidljiviji. U svakom slučaju, o problemima poremećaja iz spektra autizma i nedostatnostima sustava nešto će reći gospođa Lidija Blažević. Hvala Lidiji Blažević na ovom iscrpnom, kako da kažem, opisu ne baš zadovoljavajućeg ili nimalo zadovoljavajućeg stanja sustavne skrbi, to jest nesustavne bi se moglo reći skrbi o djeci s poremećajem iz spektra autizma. Vratimo se na još jednu od tema današnje preskonferencije Udruge za autizam Zagreb, a to je sad problem koji se tiče baš same udruge, s obzirom da, ponovimo, Udruga za autizam Zagreb je još uvijek jedini izvan institucionalni pružatelj usluge organiziranog stanovanja uz podršku za odrasle osobe s poremećajem iz spektra autizma. U tom smislu i ona izjava profesorice Stošić je bio dobar ili manje dobar uvod u ono o čemu smo danas željeli govoriti mi kao UAZ. Dakle, nakon što smo što sam već naveo, neke probleme aspektirali iz sustava, činilo nam se da bi ove godine trebalo progovoriti o materijalnom statusu same udruge, ne zbog udruge, nego zbog njezinih zaposlenika, dakle zbog asistenata i edukacijskih rehabilitatora, zbog ljudi koji u UAZ-u rade. Naravno da se taj problem ne tiče samo UAZ-a, tiče se i institucija, svi imaju problema i ne samo sustav socijalne skrbi, nego i zdravstva i školstva, svi imaju problem s manjkom kadra. Ali ako nam je taj problem zajednički, ono što nam nije zajednički problem je materijalni
materijalni položaj djelatnika, zaposlenika i honorarnih suradnika kod izvan institucijskih pružatelja usluga kao što je Udruga za autizam Zagreb. Dakle, mi se financiramo po glavarinama po korisniku za naše 2 životne zajednice u kojima rade asistenti. U idealnim uvjetima imamo asistenata onoliko koliko i korisnika, dakle u jednoj zajednici 5, a u drugoj 6, dakle sve ukupno 11, ali kad se sve to stavi na papir i kad se poštuju sve zakonske odredbe o funkcioniranju zajednice, dakle smjenski rad, rad nedjeljom i sve ostalo, ispadne da su naši asistenti potplaćeni kao i naši edukacijski rehabilitatori. Prema našim informacijama, taj nesrazmjer između institucija i izvan institucionalnih pružatelja usluga dolazi čak do 150 eura u prosjeku manje za asistente i čak 250 do 300 eura manje u naknadi za rad za visoko obrazovane magistre edukacijske rehabilitacije. To je ono što dodatno, dakle, UAZ kao izvan institucijski pružatelj usluga je već sam po sebi u, kako bismo to rekli, manje sretnom položaju s obzirom da je puno više izložen krizama, bila ta kriza pandemija koju smo pregurali nekako ili inflacija uslijed rata u Ukrajini s kojom se još nosimo. Dakle, osim tog problema veće izloženosti imamo onda i taj problem da su djelatnici naši manje plaćeni nego što bi bili plaćeni u instituciji. To nas dodatno izlaže riziku toga da u trenutku, na primjer kao što je inflacija, kada su životni troškovi kada narastu, jednostavno ljudi koliko god možda i željeli raditi u izvan institucijskom pružatelju usluge, jednostavno su primorani, recimo to tako, izabrati bolju opciju, a bolja opcija je uvijek institucija. U tom smislu, ove godine u povodom Svjetskog dana svjesnosti o autizmu želimo ne više, jer to smo uvijek do sad radili, ne više podizati svijest o samom autizmu, o korisnicima i o problemima autizma, nego govoriti o sustavu, govoriti o ljudima koji u tom sustavu rade, koji bi trebali biti jednako zadovoljni, jednako motivirani, bez obzira s koje strane se pruža usluga i bez obzira tko pružatelj te usluge i jest. Zašto je ove godine pravi trenutak da se o tome govori? Jer smo zadnje 2 godine, to jest 3, čekali nešto što smo mi svi izvan institucijski pružatelji usluga mislili da će biti, kako bismo to rekli, neki fair play. Naime, resorno ministarstvo socijalne skrbi, to jest rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, je prije, tada se zvao drukčije, je još 2020. pokrenuo projekt stvaranja metodologije za izračun cijena socijalnih usluga. Taj projekt je trajao 2 godine i taj pravilnik je donesen u prosincu, dakle krajem 2021. Ministarstvo si je tad uzelo godinu dana za implementaciju te metodologije i mi smo svi, i bilo nam je obećano, i to se zaista i dogodilo, da ćemo početkom 2023. dobiti nove ugovore o glavarini, to jest o cijeni socijalne usluge koju nudimo. Ono što je na kraju iz svega toga ispalo, iako smo se mi nadali da će rezultat biti bolji, s obzirom na to da zaista nema razlike između, na primjer, socijalne usluge, organiziranog stanovanja uz podršku za odrasle osobe s PSA, kvalitativno i konkretno nema nikakve razlike između onoga što se dobiva u institucijama, bez obzira ko je njihov osnivač, i onoga što nudi UAZ, kažem, kao jedini pružatelj te vrste usluge. Međutim, prema našim informacijama i s obzirom na ta sredstva koja imamo na raspolaganju, mi našim asistentima možemo, nažalost, ponuditi samo plaću tek nešto veću od minimalca, koji je također povećan od nove godine, a edukacijskim rehabilitatorima, kažem, kako sam spomenuo, bitno nižu plaću od one koju bi imali u institucijama. Mislim da je to nešto što treba javno reći i što, dakle, ovisi o glavarinama, ali ovisi isto tako i o projektima, dakle i o projektnom financiranju gdje su sustavno ljudi, stručnjaci pomagačkih struka na kojima najviše leži kvaliteta usluge,
su trajno zakinuti kod ovih izvan institucijskih pružatelja usluga kao što je UAZ. Iz toga nama ne preostaje drugo nego za povodom Svjetskog dana svjesnosti o autizmu ne praviti se više da trajno gradimo inkluzivno društvo za osobe s poremećajem iz spektra autizma, nego progovoriti o problemima s kojima se svakodnevno susrećemo i mi kao udruga, dakle kao udruga civilnog društva koja pruža socijalnu uslugu, naši djelatnici, a sve se to na kraju reflektira na korisnike. I to je ono zašto mislim da je, i mi mislimo da je važno o tome progovoriti i na današnji dan. Mi ćemo naravno i dalje inzistirati na tome da se metodologija cijeni izračuna socijalne usluge, da se nju iznivelira, kako da kažem, između različitih pružatelja usluga i da asistenti i ostalo osoblje i edukacijski rehabilitatori onda ne moraju birati svoje radno mjesto po veličini plaće, nego po vlastitom osjećaju. Neko želi raditi u izvaninstitucijskom pružatelju usluge gdje ima veću, kako da kažemo, kreativnu slobodu, gdje ima neke druge benefite koje nema u instituciji, a drugi žele raditi u instituciji, imati sigurno ili sigurnije radno mjesto. Ali, kao što kažem, želim da to bude kriterij, a ne da kriterij bude isključivo visina plaće. I nadam se, eto, to je naša poruka za Međunarodni svjetski dan svjesnosti o autizmu 2023. Naravno, čestitam taj dan svim osobama s poremećajem iz spektra autizma, njihovim roditeljima, pomagačkim strukama i također vam želim svima sretnu ovu nedjelju.